Poštovani gledalci, danas je veliki petak. Katolici u Bosni i Hercegovini u nedelju dočekuju i najveći praznik Uskrsa. Mi tim povodom idemo ponovo kod naše Ivane Vidmar u Mostar. Ivane, još jednom dobro jutro iz studija C. Dobro jutro još jednom i lijepi pozdrav ispred Mostarske katedrale. Tako je, Danko, dakle danas katolici diljem svijeta obilježavaju veliki petak, spomendan Isusove muke i smrti. A što to veliki petak, pa i dolazeći Uskrs, znači za sve vjernike, kazat će nam don Josip. Prije svega, dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Dakle, evo, danas je veliki petak, jedini dan u godini kada je oltar prazan, kad nema misnih stavlja. Ta tišina nije bez razloga, ali čemu ona? Tišina je znak naše žalosti za Isusovom mukom, jer Isus je silno trpio na današnji dan. Kao što ste i sami rekli, to je spomendan Isusove muke i smrti, dan kad nas je Isus otkupio od grijeha. Ogoljeni oltar je simbol onog ogoljenja koje Isus doživio pred narodom kad su ga svukli do gola, i ova tišina kao izraz naše žalosti je i tišina zbog toga da se malo u svojoj vjeri saberemo, skoncentriramo, molimo. Obred, rekli ste sami da nema dana svete mise, i to je jedini dan u godini kad nema svete mise, a razlog je ta jer sveta misa je nekrvna žrtva koju prinosimo u crkvi, a na veliki petak Isus svojom krvlju prinio žrtvu i ispoštovanja prema tome nema dana svete mise, ali postoje obredi velikoga petka koji započimaju prostracijom svećenika ili biskupa, lijeganjem svećenika ili biskupa pred oltar, što simbolizira, evo, u jednom dijelu Isusovu muku koji je ležao u Getsemanskom vrtu, ali i naše posvemašnje predanje Bogu. Spomenuli ste žrtvu. Evo, danas će biti nakon 2 godine križni put i može se reći to je samo mala žrtva vjernika u odnosu na ono što je u stvari Isus učinio za sve nas. Pa evo da spomenemo križni put, s obzirom da ga nije bilo 2 godine zbog pandemije. Križni put na brdo Hum ponad Mostara danas započima u 14 sati ispred prve postaje, uz prisustvo velikog broja vjernika, naravno, mostarskih župa i okolnih župa, mostarskog svećenstva, redovništva, redovnica. Križ će nositi župljani grada Mostara i razne braniteljske udruge. Biće naravno i prisutan naš mjesni biskup Petar. Nakon ove današnje šutnje, sutra se u podne oglašavaju i crkvena zvona i subota je u stvari dan kada vjernici donose hranu da se posveti. Što u stvari i ta subota i to posvećenje hrane znači za vjernike? Zvona zapravo prestanu zvoniti na misi Velikoga četvrtka i ne zvone sve do mise bdjenja na Veliku subotu. Tek kad se zapjeva slava, u misi bdjenja na Veliku subotu oglase se zvona koja objavljuju radosnu vijest Isusova uskrsnuća, koja je, evo, vijest nad vješću uvijek iznova, jer nas diže iz ove tame u koju svijet je upao. Mi znamo da je svijet već kroz svoju povijest obilježen patnjom, a da se vratim na Veliki četvrtak, sve bi ove ljudske patnje bez Isusove patnje bile uzaludne. Isus na naše životne gubitke, na naše životne minuse svojim križem stavlja jedan veliki plus, daje smisao svakoj patnji. A Uskrs za nas vjernike znači puno, on nas ne veže samo za ovu zemaljsku stvarnost koja je, vidimo, turobna, to je pokazala i korona u posljednje 2 godine, prije toga rat u Siriji, danas rat u Ukrajini. Vidimo dokle seže ljudska snaga, kako smo samo mali i jadni. I zapravo bez ove vijesti o uskrsnuću s kojim treba završiti naš život, mi smo obični brodolomnici koji se hvatamo za ostatke već potonulog broda. Možemo li reći, evo, da je upravo to i uskršnja poruka, evo, u ovom vremenu, u dobu i ratova i patnje? Tako je, pa zamislimo mi kakva je logika ovoga svijeta.
da li je moguće da naš život završava u tragedijama, raznim tragedijama ovoga svijeta koje čini čovjek, koji prouzrokuje grijeh. I lijepo je živjeti s ovom nadom. Ja nisam rođen da živim ovdje godinu, dvije, pet, 50. Mi smo rođeni za vječnost. Don Josipe, hvala najljepša na izdvojenom vremenu. Hvala i vama, svako dobro i svima onima koji slave Uskrs. Neka nam je sretan i blagoslovljen Uskrs. Hvala lijepa. Evo, dakle, i ovom porukom bismo se u stvari i odjavili iz Mostara i u moje osobno ime, ime cijelog informativno-tehničkog centra Mostar, svima koji slave sretan Uskrs, najveći katolički blagdan.